Svaki puta kada ekipa sporta nedeljom dođe u Viteški alkarski grad, poseban je osjećaj. Ljudi, običaj, duh grada. Neprocjenjivo. A posebno veseli činjenica da grad Sinj ne diše samo sportski, kažemo tako, u velike dane, dane Alke i Gospe. On diše 24 sata dnevno sa sportom i kada dođu oni dani nevere i muke i kada, kažemo tako, ščela počne teći krvav znoj, Sinjani su tada najjači. Nogometaši Junaka, na primjer, izborili su prošle godine na terenu drugu ligu. Iz nekih tehničkih razloga, ne nogometnih, ostali su u trećem razredu naše nogometa, skupina Jug. Šok za igrače, navijački pukuš također u šoku. A nova sezona, opet naravno, recimo tradicionalni problemi, a Junak nakon 7 kola na čelu kolone treće lige. 3 boda više od ranije sloge. Bravo, momci! Junak ove godine također ima odličnu ekipu. Mislim da su sve predispozicije da uđe u drugu ligu. Junak se iz godine u godinu diže. Imamo negdje 250 do 300 mladi momaka koji tu treniraju, koji rade svaki dan, plus je prva momčad koji je izvorno domaća ekipa. Imamo 3-4 momka sa strane koji daju neku razinu više. Sve u svemu to je zadovoljavajuće. Mislim da ne bi trebalo biti problema da će grad popratiti i ovi svi koji osiguravaju ta popratna sredstva, da ne bi trebalo biti problema što se tiče druge lige ove godine. Ivan Medved, nekadašnji sjajan igrač Junaka, Slaven Belupa, Dugopolja, Šibenika, igrač u karijeru uspješno ima i u Koreji. Sa svojim iskustvom pomaže gradonačelnici Kristini Križanac na mjestu savjetnika za sport. On ne brine samo o nogometu, tu je prije svega košarkaški klub Alkar, pa rukometašice u prvoj ligi. Gradskog novca kao nikada do sada potrebno je na svim razinama. Premalo je onoga privatnog poduzetništva, sponzora, ipak se moramo naslanjati na gradski novac. Slažem se s vama, novca u sportu je uvijek malo. Premda grad Sinj, mi pomalo, sada je ajde, zadnje vrijeme je malo bolje. Mi kaskamo za određeni gradovin po 10, 15, 20 godina. Samo tipičan primjer u nas u nogometu. Mi nemamo uvjete za trening. Nama dođe 10, 11, 12, prvi mjesec. Djeca nemaju gdje trenirati. Masu djece nam biži u Dugopolje, biži nam u Split, biži nam u okolne krajeve, tako je, koji do juče preključe nisu Junaku bili do koljena. Koja je ideja po njemu najbolja za razvoj sporta cetinskog kraja? Čini nam se najlogičnija rad s mladima i uvjeti. Podignuti još, uložiti infrastrukturu, okreni se budućnost, okreni se radu sa mladima i to je jedan cilj da bi u roku od 4-5 godina da bi mi počeli lagano napredovati. Ovako je sve za sada stagniranje. Sportskog iskustva napretek. Posljednje vrijeme, recimo tako, u političko-sportskim vodama Ivan Medved. Gdje se on najbolje osjećao? Ipak mi je lipše na terenu. Ipak je lipše, s tim sam sve rekao. Za kraj, savjetnik za sport gradonačelnice grada Sinja Ivan Medved želio je naglasiti planove za sljedeće razdoblje kada je sport Sinja u pitanju. Ima, evo sada grad Sinj osiguraje novčana sredstva za umjetnu travu. Zatražili smo od Nogometnog saveza donaciju, očekivamo odgovor. Tražit ćemo od Splitsko-dalmatinske županije i ja se nadam u roku od godinu i pol dana da bi ta umjetna trava sa pratećim sadržajem mogla biti gotova. U Sinju smo dobili novu košarkašku dvoranu koji se mogu koristiti i ostali sportovi. Sve u svemu s tom umjetnom travom mi bi zaokružili neku cjelinu i to bi već bilo zadovoljavajuće. Jer ne pričamo mi o seniori, mi pričamo o maloj djeci od 7, 8, 9, 10 godina da im obezbijedimo jedan normalan trening. Što će biti sa starom dvoranom na srednjoškolskog centra koji su maligani nekad kad košarkci pričamo tražili? Jel ostaje Alkar u novoj dvorani ili... A to je kompleksno pitanje. U svom slučaju bez pravih navijača koji je Sinj. Pa kako ne, Maligani, kako ne i nogomet i košarka, znate da je to brend, da su oni poznati i da pače i igračima je bitno da i podržaju njihovi navijači. Kad god dođemo u Sinj, popratimo malo, ako pročakulamo uz kavicu o gradu Sinju, sportu, sportskom gradu i o njegovom sportu koji je uvijek naravno nekako zadnji trenutak 5 do 12 ulovi svoju stabilizaciju. Hvala lijepo na razgovoru, puno sportske sreće gradu Sinju i vidimo se vrlo brzo. Hvala vama.